Slika privatni prostor, slikam ulicu. Čekaj, ovo je privatni posjed, da te pravo slikaš, evo mi slikaš da ti ne slomite pravo glaviti, jasno? Što ćeš uraditi? Što ćeš da radiš? Znači, nemaš pravo da slikaš u privatni posjed. Ja ne slikam privatni posjed. Imaš, brate, privatni posjed, znači. Ko kaže da slika privatni posjed? Privatni posjed čovjek u kuću. Znaš ti da slikaš? Ja ne slikam, Ti slikaš tamo što slikaš pa ja ušao u privatni posjed. Stari, slikaš u privatni posjed, da ti pravo da slikaš u privatni posjed. Sam ja ušao u privatni posjed. Mene boli kurac, ti ušao u privatni posjed, da ti pravo da slikaš u privatni posjed. Me tuži ako mi Samo mi slikaš stari, što je pravo da Ha? Ko ste vi? Ko ste vi? Radimo u svoj posao. Ko ste vi? Da vi mene pitate da ime prezime. To ja vas pitam za ime prezime. Kako si? Evo, mogu. Ja i ti si znam. Znamo se, naravno. Ja tamo ne. Evo mi ih imamo, Ima. Ima.